sad kad smo se složili, dakle, da knjigovodstvene usluge bi radila gospođa Zmajlović, a osiguranje vatrogasnih vozila gospodin Zmajlović, a njihov sin je sadašnji ministar, odnosno bivši gradonačelnik Jaske, nije li vam to malo, ajmo reći, moralno upitno? Zbog čega? Da li se vama tu čini išta, kako bih rekla, pa reći ću nemoralnim da upotrijebim tu riječ, dakle da vi oboje kao roditelji, eto, sadašnjeg ministra, bivšeg gradonačelnika Jaske, radite poslove za 25 DVD-ova na području Jastrebarskog? Znate, ja ću vama sve poslati pismeno. Međutim, ja ne bih smjela disati. Ja radim od 92. godine. Razumijete? I ja imam hrpu trgovačkih društava, obrta, udruga. Ja sam svima njima trebala otkazati. Pa ne svima, ali možda baš ovima koje se financiraju iz gradskog proračuna. Nije zgodno da oboje imate poslove za njih, jel? Dobro, ja ću vama dati odgovor, može? Može, ok, hvala vam lijepo. Hvala. Možemo se složiti da je sve po zakonu, ali postoji ova jedna druga moralna dimenzija koja moralna se tiče državnog dužnosnika. Znači ti ljudi ne bi smjeli raditi. Nisam to rekla, ali ne baš te poslove koje... Nije, to nije. Ne, zato jer ovo ne vode. Ne. Znači to... Koje? To, a mislim, dobro, znam da snimate, ali nije priča ta, zato jer je vatrogasna zajednica je propisala, ima natječaj i to oni rješavaju na način koji rješavaju, znači to je propisano zakonom i to je to. Pa dobro, ja razumijem da to nema nikakve sa zgradom, dakle vatrogasna zajednica propisuje sama za sve. Ali pa to možete vidjeti, ne to. Ali ja sam dobila informaciju ovako, čak ja... da su otvoreno da je poslovce DVD-ima rečeno ako uzmu te tvrtke, onda će imati besplatno dovoljno. Na to bi bio metak u glavu nekom, da. Ne, ništa, to je to. Tak, imamo još kaj ili... Opa, da vas ne zgazim. Počeli ste bježati kad sam... Ma ne, nisam počeo bježati, ali to nisu pitanja. Znači, vi ste trebali... vi ste trebali to najaviti, ne? Kažem vam o čem se radi, nije važno. Dajte da. Ovo su bile reakcije na pitanja o mogućem pogodovanju roditeljima ministra Zmajlovića. Večeras vam donosimo priču o konkretnijim poslovima nekadašnjeg gradonačelnika Jastrebarskog, a danas ministra, samog Mihajla Zmajlovića. Gotovo 200.000 kuna vrijedni ugovori plaćeni su iz gradskog proračuna Jastrebarskog. Sadašnji ministar zaštite okoliša i prirode Mihajl Zmajlović, dok je bio gradonačelnik Jastrebarskog, sklopio ih je sa svojim rođakom. A spomenuti odvjetnik pruža odvjetničke usluge gradu Jastrebarskom temeljem provedenog zakona o javnoj nabavi, za što ima valjani ugovor, ali dodao bih činjenicu da te poslove radi već 10 godina zajedno sa još nekim drugim jaskanskim odvjetnicima. Kao što kaže sadašnji gradonačelnik Jaske, inače Zmajlovićev vjenčani kum, to što odvjetnički ured Krešimira Preprotića godinama radi s gradom nije problematično. No to što je radio u mandatu kad je gradonačelnik bio njegov bratić Mihajl Zmajlović, jest otac spomenutog odvjetnika je brat Zmajlovićeve majke. Dobar dan, niste mi odgovorili na upit u vezi sukoba interesa. Kako nam Zmajlović nije odgovorio na pisani upit, odlučili smo pitanje o njegovim poslovima postaviti premijeru Milanoviću. Dakle, ja imam ovdje dva ugovora dok je on bio gradonačelnik Jastrebarskog gdje je direktno sklapao takozvane male poslove sa svojim bratićem. Dakle, odvjetničkim uredom svoga bratića radi se o dva posla od nešto manje 200.000 kuna. To nisu mali poslovi, ali o tome ne znam ništa. To su mali poslovi u smislu direktnog sklapanja, dakle nema javnog natječaja. Da, znam, u smislu zakona. Zanima me vaš komentar, dakle. Nemam komentara, ne znam, prvi glas. To nema veze, jer sam bio u državi ili nisam. Bio sam cijelo vrijeme u državi, gdje god sam od posla niti želim, niti mogu, niti hoću pobjeći. Dakle, tamo gdje sam ja, tamo je posao. Čak i ako je vremenska razlika 10 ili 12 sati. Ovo vam ne mogu komentirati jer o tome ne znam ništa. Ako ste možemo čuli, rekli ste da radite svugdje svoj posao. Da, ali ne znam, dakle, za ovaj predmet ne gledam vašu emisiju, tako da, ali to što ste objavili je možda istina, a možda nije. Prema tome provjerit ćemo pa ćemo komentirati. Ovo, za sad ne mogu. Ovo vam ja mogu ostaviti ako želite. Ma, lako ćemo doći do njih. Tražit ću ministra da mi ih da, pa ćemo vidjeti. Na pismeni upit premijeru o rezultatima provjere koju nam je obećao, danas nam je stigao odgovor sljedećeg sadržaja. Nakon provjere vaših navoda vezanih uz ministra Zmajlovića, premijer Zoran Milanović nema dodatnih komentara na tu temu.
Premijer nije rekao jesu li i što utvrdili o spomenutim ugovorima. Naime, radi se o dva ugovora iz 2009. i 2010. godine, kojim su naplaćene odvjetničke usluge koje nisu specificirane. Na telefonski upit da nam pošalju mail adresu na koju možemo poslati upit, iz odvjetničkog ureda Preprotić su nam poklopili slušalicu, uz opasku da odvjetnika trenutačno nema, pa smo ih posjetili na adresi njihova ureda. Pregledali smo natpise nad sandučićima, ali i na zvonima i nigdje ne možemo naći odvjetnički ured Preprotić na ovoj adresi. Sljedeća dva dana nitko nam se više nije javljao na telefon. Pretragom po broju telefona našli smo da je na istoj adresi registrirana tvrtka Gromel Elektronika iz Jastrebarskog. Na upit o mogućem sukobu interesa i konkretnim ugovorima koje smo naveli, nakon premijerove presice odgovorio nam je Izmajlović. U svemu što sam radio i radim kao direktor komunalnog poduzeća, gradonačelnik Jastrebarskog ili ministar, vodim se za zakonskim propisima i kriterijima koji sprečavaju sukob interesa. U tom smislu vodim se i moralnim normama te postupam moralno, no mislim da nije primjereno da ja sam za sebe komentiram pitanje moralnosti. Hoće li se premijeru učiniti potrebnim procjenjivati Zmajlovićevu moralnu podobnost za mjesto ministra, ostaje nam vidjeti. Ono što je nas ponukalo da sumnjamo, osim spomenutih ugovora, načini su na koji se poslovi financirani iz gradskog proračuna dodjeljuju njegovim roditeljima u Jastrebarskom. Jeste li prije 3 tjedna imali sastanak na kojem ste predložili, odnosno rekli da ste na natječaju odabrali, na pozivnom natječaju, knjigovodstvenu tvrtku Agus da vam vodi knjigovodstvo? Tako je. Da li gospođa koja je vlasnica Jadranka Zmajlović te tvrtke bila na tom sastanku? Da, mi smo nju pozvali jer smo htjeli utanačiti točno koje poslove bi vodio knjigovodstveni servis, a koje poslove bi vodili blagajnici DVD-a. Usprkos činjenici da natječaj nije formalno zatvoren, niti je ugovor potpisan, predsjednik vatrogasne zajednice nam je potvrdio da je posao s majkom ministra Zmajlovića već dogovoren. Potvrdio nam je i da su vatrogasna vozila za 25 lokalnih DVD-ova osigurana preko tvrtke Zmajlovićeva oca. 2 godine su se svi osiguravali u Kroaciji. Ali preko koje tvrtke iz Jaske? Zastupnik je gospodin Zmajlović, dakle on je zastupnik više osiguravajućih društava. Osiguranje preko tvrtke Zmajlovićeva oca, ZOZ, također koriste i gradska trgovačka društva Vode i Ceste Jastrebarsko. Ovdje imamo tvrtku koja zastupa Kroacija osiguranje, Allianz, Euroherz i... Je li to i... tvrtka ZOZ? Da. U odgovoru Kroacija osiguranja o konkretnim ugovorima rečeno nam je da jesu sklopljeni preko agencije, no poslovna je tajna otkriti nam koje. Niti grad Jastrebarsko, niti tvrtke u vlasništvu grada ili institucije na čije proračune direktno ima utjecaj ili kontrolu grad Jastrebarsko nemaju ugovore niti sa knjigovodstvenim servisom gospođe Zmajlović, niti sa obrtom za osiguravanje gospodina Zmajlovića. U slučaju ministrove majke ugovor još nije potpisan, ali je suradnja dogovorena. U slučaju oca direktni ugovor s gradskim tvrtkama ne postoji. Sam predsjednik vatrogasne zajednice potvrdio je poslovni odnos s oboje. Zmajlovićev otac za sklopljene ugovore prima proviziju od osiguravajuće kuće. Činjenica jest da se oba posla sa Zmajlovićima plaćaju iz gradskog proračuna, kao i ugovori sklopljeni s bratićem odvjetnikom. Nama dovoljno za sumnju. Hoće li biti i premijeru? Vjerujemo mu na riječ. On kaže ne podnosi sitnu političku korupciju. Postoje ljudi iza kojih sam stajao i koje sam gurao, koji su radili jednu grešku, drugu grešku, koji su govorili da će biti povučene optužnice protiv kandidata za neku javnu dužnost. Preko tih stvari sam prelazio jer sam mislio da su rezultat nespretnosti, ali onda je ta osoba morala otići radi sitne političke korupcije. Sitne političke korupcije, dakle ne možemo to drugčije nazvati, možda ne kriminala. To se više nije moglo tolerirati.